U novom digitalnom okruženju svi imaju priliku biti influenceri, kreirati svoj sadržaj i pretvoriti to u posao. Jedna od njih je i Veronika Rosandić. Zapravo je krenulo to sve jako spontano, neplanirano. Radila sam u jednoj većoj korporaciji, odnosno kompaniji, kao novinarka. I pisala sam paralelno diplomski rad na temu influencera, gdje sam radila istraživanje i radila sam vlastiti eksperiment gdje sam na vlastitom primjeru htjela vidjeti koliko je potrebno da se ostvare prva sponzorstva, prve neke kampanjice, kompenzacije i plaćena sponzorstva. Već nakon nekoliko mjeseci javili su joj se prvi sponzori i prve ponude za suradnju. Veronika je lifestyle influencerica, a sadržaj objavljuje na dvije platforme, YouTube i Instagram. Ta kombinacija je, kako kaže, idealna. Instagram je vizualno lijep. To je jedan portfolio koji predstavlja nas u najboljem svjetlu. Dok YouTube nudi malo više. YouTube nudi nešto da nas naši pratitelji, odnosno pretplatnici, bolje upoznaju. Gdje oni zapravo kroz moje videe znaju što ja volim, što preferiram, za što se zalažem. Jednostavno upoznaju me bolje kao osobu jer je video format. Ipak, u društvu i dalje postoje nedoumice oko toga tko su zapravo influenceri. Profesor novih medija Domagoj Bebić ističe kako influenceri nastavljaju ono što su blogovi započeli. Influenceri su u stvari, ajmo to reći, medijski djelatnici 21. stoljeća, koji znači svojim utjecajem na društvenim mrežama imaju jako veliki doseg, znači kako svoje prisutnosti, tako i svojih nekakvih poruka. I iz te individualne priče koju oni pričaju, znači o sebi, što im se događa, kako im se događa i tako dalje. Posao influencera se u početku nije doživljavao ozbiljno. Ljudi su se ismijavali takvim osobama i smatrali su da takav način rada neće uspjeti. U početku, kad sam tek krenula prije 2 godine, ljudi prvo nisu razumjeli što je to, nisu baš niti vjerovali u to što radim, ali sad se totalno percepcija promijenila od toga što sam na temelju svojih društvenih mreža dobila jednu od glavnih uloga u hrvatskom filmu, do toga da sam otvorila svoju firmu koja se bavi isključivo mojim poslom. Veronika kaže da posao influencera nema radno vrijeme. Koliko se radi, toliko se i zaradi. Koliko radiš, toliko zaradiš. Koliko radiš, toliko se tvoj utjecaj širi. Koliko radiš, toliko ćeš biti utjecajniji i toliko ćeš više sponzorstava dobiti. I ne samo sponzorstava, nego jednostavno vjernih pratitelja. No, je li društvo zaista prihvatilo posao influencera? Moje osobno mišljenje je da je pravi posao sve što ima nekome interese donosi, znači pravi posao. I don't think it's a real job. It works a lot with personal vanity, I think. So I have a few friends who are influencers, and it's actually when they pop up on Facebook or Instagram, it's quite annoying. Jednostavno, ne mislim da se na pravi način umore ili iscrpe da se to može nazvati nekakvim poslom. Može zanimanjem ili hobijem, ali ne pravim poslom, sigurno. To je jedan full-time job, isto kao i posao novinara, gdje jedan moj radni dan započinje tako što se budim oko 7-8 i odgovaram na mailove, nakon tog odradim sastanke koje moram, nakon tog ide snimanje videa ako je daily vloganje, montaža videa, znači produkcija, postprodukcija, uređenje slika, u prosjeku 12 do 15 sati dnevno radim na svojim društvenim mrežama. Ipak, hoće li ova vrsta posla se zadržati u budućnosti ili će jednako brzo kako je nastala nestati? Mislim da će se to zadržati dok god je, znači, ovakva medijska paradigma. Znači, dok god vi imate postavljenu igru tako da ljudi mogu birati stvari koje će gledati i čitati. Posao influencera će samo mijenjati svoj koncept, neće nestati. Influenceri su na neki način novi celebrity i digitalni mediji se jako brzo mijenjaju. To isto kao to dok neko kaže nestaće televizija, nestaće tisak. Neće ništa od toga nestati, samo će promijeniti i prilagoditi se tržištu.
Iako influenceri dalje nisu u potpunosti prihvaćeni, ne treba ih gledati kao opasnost, jer, kako i sam profesor Bebić kaže, oni ne nameću samo mišljenje, već su i na našoj strani. Puno vam hvala i vidimo se u novom videu.